I samo u jednoj rečenici, posjet premijera Plenkovića Srbiji u petak. Gospodine Plenković, vidjeli ste što je RTL-u izjavila premijerka Ana Brnabić u mikrofon da Hrvatska ništa nije tražila što se tiče nestalih od Srbije. To je katastrofa. To je ono što ukazujem 2,5 godine od kad sam se uključio u politiku, da Hrvatska država ne radi ništa po tom pitanju. To zapravo pitanje nestalih uopće ne bi trebalo biti pitanje gdje bi trebala dva premijera dogovarati. To je humanitarno ljudsko pitanje. I Ana Brnabić je od te rečenice rekla jednu istinitu rečenicu. Da na patologiji u našoj lati stoje oko 500 tijela koji nije napravljeno DNK analiza i ona kaže da tu ima vjerojatno i srpskih vojnika. Što je opet u pravu. Pozivam premijera Plenkovića, ministra, zašto to ne napravite? A premijer Plenković je morao otvoriti pitanje u Srbiji, pitanje ratne odštete. Vidim da je bio i u Sremskoj Mitrovici, tamo sam i bio u logoru, ne ja, na tisuće Vukovaraca, morao je otvoriti pitanje ratne odštete za porušena sela, gradove, crkve, popaljena imanja i za logoraše koji su bili po srbijanskim logorima. On od toga ništa nije napravio, a s ovim izjavom Ane Brnabić za RTL da nije u 7 godina pitao ni za protokole o nestalima, pokazuje njegovu anemičnu politiku prema Srbiji. Evo, hvala lijepo.